nije A udžbenik, nego je A bilježnica. Svrha je ista, pristupiti svemu jednim klikom. Pripreme za nastavne sate, popis video zapisa za svaki programski sadržaj, tablice za inicijalno i finalno provjeravanje. Prezentacije u PowerPointu za svaki sat razrednika, poveznice na dodatne sadržaje kao i detaljne pripreme s prijedlozima bilješki za praćenje ostvarivanja odgojno-obrazovnih ishoda.